Nakon što je jučer na sjednici Skupštine Osječko-baranjske županije ostavku podnio predsjednik Zlatko Maksimović obrazlažući je zdravstvenim i osobnim razlozima, danas je objavljen i drugi dio priče. Župan Vladimir Šišljagić izvijestio javnost kako je Maksimović prošloga tjedna od USKOK-a primio poziv u svojstvu okrivljenika za kazneno djelo protuzakonitog posredovanja i kako je shodno tome sasvim jasno da za vrijeme trajanja tog postupka ne može obnašati bilo kakve dužnosti u županiji. Župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić kazao je kako je sve počelo u travnju prošle godine, kada je Branimir Glavaš primio pismo od njemu nepoznate osobe u kojem se Zlatka Maksimovića optužuje za primanje mita, a par dana kasnije i drugo pismo od roditelja osobe koja je optužila bivšeg predsjednika Županijske skupštine. Glavaš je oba pisma proslijedio Općinskom državnom odvjetništvu u Osijeku. Uslijedila je istraga u kojoj u svojstvu svjedoka iskaz dao i župan Šišljagić, a prošloga tjedna stigao i poziv za Maksimovića od zagrebačkog USKOK-a koji ga tereti za protuzakonito posredovanje. Dan prije sjednice Skupštine Osječko-baranjske županije priopćio sam doktoru Maksimoviću da ću na sjednici Skupštine županije predložiti njegovo razrješenje s funkcije predsjednika Skupštine, te mu ostavio poslovničku mogućnost da sam podnese neopozivu ostavku, što je gospodin Maksimović neposredno pred početak sjednice Skupštine i učinio. I sam svjestan da teret kaznenog djela za koji je protiv njega pokrenut postupak u USKOK-u predstavlja ozbiljnu zapreku daljnjem obnašanju funkcije predsjednika i normalnom odvijanju i radu županijskog predstavničkog tijela. Šišljagić je kazao kako se nada da će bivši predsjednik Županijske skupštine dokazati svoju nevinost, ali kako se ne može dopustiti da postoji i najmanja sumnja u eventualne protuzakonite radnje dužnosnika i djelatnika županije. Pozivam sve one koji možebitno imaju kakvih saznanja o nepravilnostima ili počinjenju kaznenih djela, posebno naravno u županijskom sustavu i šire, da ih bez odlaganja prijave nadležnim institucijama. Kao što je to učinjeno u ovom, ali i u drugim slučajevima od strane mene osobno i drugih osoba.